Danas nešto malo o meni da pričamo, to jest o jednoj pjesmi koju sam napisao prije 7-8 godina, stoji još uvijek u arhivi neobjavljena, ima tih pjesama više, ali ova mi je najdraža. Ona govori šta je život, pa da ne bih ja sad nešto objašnjavao šta je život, ova pjesma će sama da vam kaže. Pjesmica je kratka, rimuje se fino, razumljiva je, nema stranih riječi izraza, tako da se može lako i naučiti. Šta je život kad umrijeti moram? Kraj života je kao zastario program. Nove generacije naviru dolaze, a one stare zauvijek odlaze. Šta će meni gliseri i vile? Šta će meni odjeća od svile? Šta će meni da na parama ležim, da se hranim ja školjkama svježim? Jer sve što sam u životu steku, sve ostavljam i odlazim daleko. Ljudi me se mogu samo sjećat, kakav sam bio, neki će vijećat. Ako ništa ovdje nisi stvorio, ako o ljudima nisi dobro govorio, ako nisi drugima pomagao, ako si često psovao i lagao, znaj da tamo nećeš dobro proći, čekaju te razne muke svake noći. Svi neka svoja djela na vagu stave, ako pritegnu, neka odmah slave. Kada plaće dijete, ti ga pomazi, žene kao malo vode na dlanu pazi. A Bog neka ti je na prvom mjestu, jer ovdje si samo na probnom testu. Eto, to bi bila ta pjesma, ja je zovem pjesma. Fino govori kakav je život, koliko traje i šta treba raditi u životu i šta ne treba. Pa eto, ko hoće, nek se pridržava pravila života, ko neće ne mora, ali će znat kad izvaga ono što je dobro i što nije činio, znaće gdje mu je mjesto. Toliko od mene, eselamu alejkum.